Pozdrav svima! U novoj epizodi serijala Osnove ChatGPT-a pokazujem kako u 3 koraka izraditi Custom GPT, vašeg osobnog AI asistenta koji će vam biti dostupan u svakome trenutku. Ostanite sa mnom. Evo nas u ChatGPT-u. Idemo pogledati gdje se nalaze GPT-evi. Ovdje s lijeve strane u izborniku možete pronaći GPT-eve, kliknut ćete na njih i otvorit će vam se novi prozor. Ovdje možete u pretraživanju pretražiti već postojeće i napravljene GPT-eve, možete pogledati koji su po temama izabrani kao trenutno najbolji i imate top pick za svaki tjedan koje OpenAI istakne kao najviše korištene. Ako ćete sami objavljivati svoje GPT-eve da budu javni, onda će oni biti vidljivi ovdje isto tako, s time da morate paziti na AI Act u tom slučaju. Idemo mi pogledati kako se zapravo rade onda GPT-evi. Kliknut ćete gore desno u ekranu na gumbić stvori i otvorit će vam se novi prozor. I ovo vam je zapravo konfiguracijski prozor za izradu custom GPT-eva. Imate dvije mogućnosti kako ćete ih raditi. Možete ovdje dole lijevo upisati samom ChatGPT-u što želite da vaš custom GPT radi, onda će ga on sam konfigurirati, ili ćete otići tu na tab konfiguriraj i samostalno dodijeliti naziv GPT-u, kratak opis što radi, dati mu instrukcije što, kako, zašto, gdje želite da vam radi, kako da vaši odgovori izgledaju, koji će biti starteri razgovora, koji će biti vidljivi uvijek na početku kada pokrenete GPT. Možete mu čitati datoteke za bazu znanja, kada odgovara da iščitava iz tih baza sve relevantne informacije za odgovore koje će vam pružiti. Možete odabrati model koji želite da koristi, jako bitno, zato što možete izabrati 4.1, 4.1 mini i ove O3 modele koje ne možete više odabrati u standardnom razgovoru, i ovo su alati koje možete koristiti, kliknite ih na sve. Kada ste zadovoljni s onim što ste konfigurirali, s desne strane pokazat će vam se kako će izgledati u preview, odnosno predpregledu vaš custom GPT i moći ćete isprobati kako radi. I nakon toga kliknete na stvori i GPT će biti pohranjen. Ajmo sad pogledati na jednom primjeru kako to izgleda. Idemo napraviti jedan GPT. I evo nas u GPT-u kojeg sam već konfigurirao. Samu konfiguraciju možete preuzeti dole u opisu videa. Ovaj GPT sam napravio tako da nam skida vijesti sa portala EU fondovi HR o najnovijim događanjima o EU fondovima u Republici Hrvatskoj. Kratku uputu sam mu zadao, na koji način će to raditi, kako da oblikuje taj tekst koji će nam davati, znači kako da press clip izgleda, da provjerava ono što je napravio, tako da nam svaki puta da što kvalitetniji output. Imamo dva pokretača razgovora, da pronađe jednu vijest ili 3 vijesti sa portala. Ovi pokretači razgovora su jako korisni, da ne morate svaki put pisati jednu te istu stvar koju često ponavljate, nego samo kliknete onda na gumb koji vam se pojavi u GPT-u. Znanje nismo dodavali nikakvo, koristit ćemo model O4 mini ovaj puta, jer se pokazao najboljim i mogućnosti su mu svi alati, poklikani svi alati. S desne strane možete vidjeti kako izgleda sad GPT kad bi ga otvorili samoga. Imamo znači naslov, kratak opis GPT-a i ova dva gumba koje možete odmah kliknuti da vam pronađe najnoviju vijest o EU fondovima RH ili 3 najnovije sa portala. Idemo pogledati kako to radi. Naravno, prije nego pogledamo, uvijek imate opciju gore kliknuti stvori, odnosno ažuriraj u ovom slučaju, jer sam ga ja već napravio, tako da ga onda imate spremljenoga. Ok, ajmo pogledati kako to onda radi. Idemo pronaći najnoviju vijest o EU fondovima u Republici Hrvatskoj. Kliknuo sam i sada će GPT prema našim uputama koje smo mu zadali i ovom pokretaču razgovora, ja se nadam odraditi dobar posao. Evo ga. I vidimo da smo dobili kroz 9 sekundi odgovor, dobili smo naslov, dobili smo osnovne stvari, postavke samoga članka,
kad je objavljen, ko je autor, sam izvor, ključne točke, kratko objašnjenje što te točke znače, i daljnje korake vezano za samu vijest. Ovdje nam je vijest da je došla nova dopuna natječajne dokumentacije za jedan poziv, širenje mreže socijalnih usluga za djecu. Ovo je jako korisno i možemo odmah isto tako provjeriti da li nam je ChatGPT dao dobar odgovor, na način da ćemo kliknuti ovdje na sam link i odvešće nas na ovu vijest i ovdje na stranici možemo vidjeti o kojoj se vijesti radi, odnosno ako odemo na početak vidjet ćemo da nam je to na portalu prva vijest koju nam je ChatGPT dao. Znači da je napravio dobar posao. Ajmo se vratiti u ChatGPT, pogledati, ok, ali da li će nam dobro napraviti i za zadnje 3 vijesti. Kliknut ćemo na drugi gumbić. ChatGPT radi istu stvar, odnosno GPT nam radi praktično isto prema našim uputama, iščitava s portala zadnje 3 vijesti, da će nam iskraćeno i sažeto. Malo ćemo pričekati dok on to ne obavi. Evo ga, 16 sekundi. Imamo prvu vijest, znači znamo da je ona ok, jer to smo vidjeli, širenje mreže socijalnih usluga. Imamo drugu, uručeno 7 ugovora iz ITU mehanizma. I treća vijest je odobreno 14 novih projekata u sklopu Interrega. Ako odemo na portal opet, vidjet ćemo da su nam to 3 vijesti. Evo ga, prva, druga, treća. Znači da je GPT napravio dobar posao. Ok, kad ste zadovoljni sa rezultatom kako vam GPT to radi, onda ćete kliknuti zadnji puta na ažuriraj i možete se vratiti natrag u svoj standardni GPT. To ćete napraviti tako da ćete onda kliknuti na povrtak lijevo i doći ćete u GPT. Evo, i kad se vratite u ChatGPT, s lijeve strane u izborniku možete odabrati svoje napravljene GPT-eve. Ja ću kliknuti na njega, evo ga, vidimo ono sve što smo predefinirali, pojavilo nam se ovdje u ekranu, a naravno možete ga pitati nešto drugo i tražiti nekakav drugi zadatak da vam obavi, a vezano je za temu koju smo radili i prema onim uputama koje smo mu zadali. I to je to za ovu epizodu serijala Osnove ChatGPT-a. Naučili smo raditi custom GPT-ove. Vidimo se brzo i na sljedećem videu. Konfiguracijsku datoteku možete preuzeti sa linka iz opisa videa. Ako mi je video bio koristan, kliknite jedan like i subscribe i slobodno u komentarima napišite kako vi koristite custom GPT-ove. I to je to. Zapratite za više savjeta i vidimo se uskoro u novom videu. Pozdrav svima i sretno s korištenjem i izradom custom GPT-ova.